Ova godina je u našoj zemlji imamo novi proizvod, to je magnet jagnjašnica. Pokazat ću vam kako se radi. Prvo, zvaljamo glinu. Kad je izvaljamo, stavimo je u delu. Utisnemo je. Ostatak odrežemo. I izvaljamo je. Pustimo ih na zraku da se suše tjedan dan. Zatim ih stavljamo u peć na temperaturi od 980 stupnjeva. Nakon pečenja slijedi bojanje i bojamo ih različitim bojama. Evo, koji moji zabrzati gari? Kada ih obojamo, glaziramo ih. I onda ih stavljamo opet peći na istoj temperaturi. Na kraju, na poleđinu jabuke, stavljamo lijepimo magnet i deklaraciju. I naš proizvod je spreman za prodaju.